Hvala lijepa što ste došli na tiskovnu konferenciju koalicije Umirovljenici zajedno, politička platforma Stranka umirovljenika, Blok umirovljenici zajedno i Demokratska stranka umirovljenika. Ono što odmah na početku želimo naglasiti u ime naše cijele koalicije, to je činjenica da su ovi izbori koji su 9. lipnja najvažniji izbori za Republiku Hrvatsku, ali i za Europu u zadnjih 30 godina. Nažalost, po svemu sudeći čini mi se da naši građani uopće nisu svjesni situacije i važnosti ovih izbora, budući da po nekim anketama jedva da će ih 30% izaći na izbore. Nesvjesni da praktično ono što se događa u parlamentu Europske unije direktno utiče na život svih nas. Jer već tada 2/3 onog što se događa u Europskoj uniji, odnosno odluke, zakoni, zakonski prijedlozi, direktive, to Hrvatski sabor samo implementira u naše zakonodavstvo i ide dalje. Na ove izbore 9. lipnja kao da izlazi dvije Hrvatske. Jedna u kojoj teče med i mlijeko i ona druga koja se bori za preživljavanje. Slušajući našu vladu, u državi teče med i mlijeko. No nekako mi se čini da je mlijeka isključivo kod mljekara, a meda isključivo kod pčelara, a da građani baš to tako i ne osjećaju. Jer po nekim podacima iz Eurostata, Hrvatska je na dnu po svemu onom što je negativno unutar Europske unije. Odnosno na vrhu, ako ćemo gledati, ako ćemo drugačije valorizirati. Dakle, Hrvatska se jako veoma se ističe po korupciji, po nepotizmu, pa i po neslobodi, ako ćemo reći medijskog prostora, po raznim protekcijama. A ono što je posebno važno, to je da jedan dio populacije, a radi se o trećini hrvatske populacije, umirovljenici, to je 1.200.000 umirovljenika u Hrvatskoj, koji su potpuno marginalizirani kad se radi o otvaranju medijskog prostora za predstavljanje svojih programa. Ne govorim i ovo se ne odnosi na ovaj medijski prostor kod komercijalnih medija, ali kod ovih medija koje plaćaju hrvatski građani smo izuzetno malo zastupljeni. A radi se o trećini populacije koja je svima prva kad treba raditi izbornu promidžbu i kad treba raditi obećanja. Ali kad sami umirovljenici trebaju predstaviti svoje programe, svoje želje i ono što bi trebalo napraviti, onda se za medijski prostor bore doslovce rukama i nogama da bi su dobili pokoju sekundu. Ovi izbori 9. lipnja su izuzetno važni jer će definirati put kojim će Europa krenuti u sljedećih 4, odnosno 5 godina i dulje. Jedan je put koji zagovara sve jača desnica unutar Europe, koja na krilima populizma i određenih problema koji su se stvorili u zadnjih 10 godina velikim prilivom migranata. I s druge strane, ona tolerantna, umjerena Europa, koja u prvom redu gleda kako poboljšati život i životne uvjete ljudi koji žive u Europskoj uniji. Nas Hrvata, odnosno građana Republike Hrvatske, oko 4 milijuna, ne predstavljamo ni 1% populacije unutar Europske unije. Mi moramo naći svoje mjesto unutar toga i veoma je važno tko će Hrvatsku zastupati unutar Europskog parlamenta. Koji će to biti 12 ljudi? Naravno, bilo bi dobro i da trećina populacije koju mi predstavljamo, a radi se o 1.200.000 umirovljenika, da ima svog predstavnika. I samo će o glasovima umirovljenika ovisiti da li će Hrvatska 9. lipnja na večer imati svog eurozastupnika ili neće. Nažalost, na izborima prije mjesec i pol dana 90% umirovljenika je praktično glasalo protiv sebe. Jer nisu podržali naš prijedlog da se mirovine povećaju za 200 eura odmah. Ali ipak, 40.700 birača, pretpostavljam uglavnom umirovljenika, je to shvatilo. Podržalo naš program, dao nam podršku. I oni su taj naš motiv da izađemo i na ove izbore za Europski parlament. Oni su naš motiv da guramo dalje, jer njihovim glasovima, budući da sad je Hrvatska jedna izborna jedinica i sad ovih 40.700 glasova vridi svih 40.700 glasova jer se ne disperzira na 10 izbornih jedinica. Što znači da svatko od tih ljudi, da samo po još jednog birača dovede na biračko mjesto, u nedjelju 9. lipnja Hrvatska će imati i predstavnika umirovljenika u Europskom parlamentu. 9. lipnja su
jedni od najznačajnijih izbora od hrvatske samostalnosti, stoga je izuzetno važno da je što moguće više birača izađe na izbore, jer se 9. lipnja se odlučuje o sudbini ne samo Hrvatske, već i Europe u sljedećem nizu godina. I vrlo je važno da naši građani izađu na izbore, da biraju svoje predstavnike, a umirovljenike posebno pozivamo da pokušaju ovaj puta ne glasati protiv sebe, već da biraju svog zastupnika, a njihov zastupnik je na listi broj 24.